Srdačan pozdrav svima, hvala što ste došli. Danas smo na prijestupni dan 29. veljače osnovali Domovinski pokret, punog imena Domovinski pokret Miroslava Škore, iz jednostavnog razloga što zakonodavac tako od nas traži. Želim zahvaliti svima koji su u onom vremenu od prvog kruga predsjedničkih izbora do danas slali i svoje poruke, svoje prijedloge. I sa 175 ljudi osnovao pokret gdje želimo napraviti promjenu u Hrvatskoj. Do tada moramo, čini mi se, više vremena provesti u tome da predstavimo ljudima tko mi jesmo, tko ovi ljudi jesu, kakav bi to program trebao biti. Kad budemo saznali kad su izbori, kad obznanimo ciljeve, onda možemo ići dalje. Ovo što ja danas radim, i to bih volio da na neki način isto primite na znanje, je zbog toga što je, eto, dan kada smo osnovali pokret. Ja se nadam da će u svim televizijskim emisijama, u svim obraćanjima, u svemu što će uslijediti, govoriti ovi ljudi oko mene. Mi ćemo pokušati napraviti u sljedećem vremenu savjete za sve ono što bi moglo biti bitno i što je bitno. Cilj, mandat, nije nam cilj novac od tog mandata, nego nam je cilj da napravimo neku promjenu ukoliko je narod na to spreman. Ja vjerujem da je. I sa crnim vragom. Sjećemo i razgovarat ćemo sa svima, ali isključivo i jedino pod uvjetima da se respektiraju naše želje, naši ciljevi i ono što građani očekuju. A građani očekuju promjenu. Ne vjerujem da im promjenu mogu ponuditi oni i rješenja, oni koji nemaju, ne znam, ne znam šta zaraditi, znači punu na tržištu. To teško da možemo.